Veliko mi je zadovoljstvo da ispred sportskih objekata obavijestim javnost našeg grada da su sportski objekti uspješno priveli kraju, znači sve poslove u dijelu opremanja svih sadržaja na ovome poligonu kako bi oni bili u funkciji prije svega sportista i svih onih rekreativaca koji su dugo godina ovdje provodili svoje slobodno vrijeme. Sportski objekti će se kao u buduće, kao i u prethodnom periodu, truditi maksimalno da ovaj i svi ostali sadržaji budu prije svega funkcionalno spremni da odgovore svim zahtjevima vrhunskih sportskih manifestacija koje će se organizovati i također da odgovore svim potrebama za sportske klubove i za sve one sportske rekreativce da mogu uspješno provesti svoje trenažne procese. U tom dijelu veliku zahvalnost dugujemo glavnom gradu koji je imao puno razumijevanje za naše zahtjeve, obezbijedio potrebna sredstva i danas, evo, na zadovoljstvo svih nas zajedno, možemo da se radujemo još jednom objektu koji je u novom ruhu i koji će sigurno odgovoriti svim potrebama sportista i rekreativaca glavnog grada.